Split je tražen, Split je prepoznat. Nije problem Split prodati, problem je imati pravi proizvod. Kaže to direktor Splitske turističke zajednice Vedran Matošić, hvaleći se s čak 600.000 noćenja koja će do kraja godine biti ostvarena u ovome gradu. Iako su pred početak ovogodišnje turističke sezone optimisti predviđali da će Split ostvariti pola milijuna noćenja, Split je do petka zabilježio 585.000 noćenja. U splitskim hotelima, hostelima i privatnom smještaju tijekom listopada 15.419 gostiju ostvarilo je 32.522 noćenja. U prvih 9 ovogodišnjih mjeseci Split je posjetilo za četvrtinu više gostiju nego istom prošlogodišnjem razdoblju, odnosno 206.087 turista. Tijekom lanskoga listopada u Splitu je boravilo 12.499 turista, a ostvareno je 26.408 noćenja. Ove godine u listopadu bilo je najviše američkih turista, potom Japanaca, Njemaca i Francuza. Ovo je najbolje vrijeme za uživati u Splitu. Uživati nakon onoga što smo prošli kroz ovu godinu. Mislili smo da ćemo napraviti 500.000 noćenja, a već evo danas smo na negdje oko 585.000, znači da ćemo prešišati i brojku od 600.000, preko 200.000 turista koji su stajali prosječno, to je lako izračunati, 600 dijeljeno 200 jednako je 3 dana. Dakle, došli smo do ona značajna 3 dana jer je prosjek u europskim gradovima negdje oko 2,2 i to smo mi prešli. I to je dobro, Split se pokazuje kao jedna turistička destinacija sa svojom kulturom, sa UNESCO-om, predznakom UNESCO-a, sigurno mami turiste i on će iz godine u godinu sve bolje raditi. Rezultat je to predanoga rada na osmišljavanju pravoga proizvoda. Tako se od marketinške poruke Split palača živući spomenik prešlo u poruku Split je događaj, dođite u Split, što se pretočilo u brojne događaje tako da su cijele ove godine turisti u Splitu išli iz događaja u događaj. To su turisti prepoznali, uživali su onome što smo radili, ali to je, recimo, mi smo krenuli čak i ono u siječnju sa onim besplatnim vođenjima, pa onda je recimo došao karneval, pa je došao gast, pa je došao boat show, pa Sudamija, pa festival uličnih zabavljača, pa onda je Splitski festival, pa Splitsko ljeto, pa smo došli do Dioklecijanovih dana, do filmskog festivala, do Mrduje i da ne pričam dalje. Mislim, ali nama još uvijek nedostatak je zima. Dakle, trebali bi ovo kako idemo iz manifestacije u manifestaciju, ići iz eventa u event zimi, znači iz nekog kongresa, skupa u drugi skup. Da bi to postigli, mi smo napravili jednu brošuru za kongrese, kongresnu brošuru, kako se to kaže. Iako ti kongresi se više taj izraz ne upotrebljava u svijetu, ali mi nemamo neki alternativni izraz za skupove. Uzeli smo Spaladium arenu kao centralni objekat i smještajne kapacitete u čitavom Splitu. Nama fali koncertno-kongresna dvorana. Koncertno-kongresna dvorana optimalnih dimenzija bi bila od 1900 do 2500 stolica sa mogućnošću malih izložbi, sa mogućnošću velikih večera i to bi se trebalo dogoditi u ovome dijelu luke. Da li u istočnom ili zapadnom, to nije bitno, dakle, na nekoj poziciji željezničke stanice ili ovamo između hotela Marjan i Banovine. U svakom slučaju grad vapi za jednim takvim prostorom i s tim prostorom mi bi dobili kompletno popunjenu zimu. Godinama je najveća splitska boljka bio nedostatak kvalitetnih hotelskih postelja. Ovoga ljeta otvoren je Radisson Sas, a ukoliko se uskoro otvori Hilton, to će za Split, naglašava Matošić, biti izvrsno. Nama treba u svakom slučaju svih različitih kapaciteta, jer smještaj je bio, Radisson kad se otvorio, on je bio već u trenutku pun. Prema tome, mi stvarno imamo potražnju za Splitom, Split je popularan, gradili smo tu popularnost i preko novinara koje smo ovdje prihvaćali i koji su pisali ona članke o Splitu, preko prezentacija vanka, preko naših materijala koji su prošli sve moguće sajmove, koji su, moram reći, jednih od najtraženijih materijala. Split je postao vrlo, vrlo, vrlo cijenjen i vrlo popularan
Tako da mislimo da nije problem Split prodat. Problem je samo imati proizvod. Mi smo donekle dovukli do nečega, ali još trebamo jedan taj iskorak napraviti da u naredno nekoliko godina napravimo taj koncertno-kongresni centar koji bi onda dao mogućnost Splitu da radi kao što mnogi gradovi u Evropi i u svijetu rade. Podloga za postizanje ovako dobrih rezultata bili su dobro načinjeni planovi, poput master plana razvoja turizma i regionalnog operativnog plana. Matošić ističe da je sve ono što se u Splitu događalo posljednjih godina upravo sve ono iz tih planova. Mi smo napravili plan 2005-2015. I u tom planu mi smo ostvarili sve ono što se vi ovih godina doživljavali od početka, od onih klapa na peristilu pa ne znam, razvijanja cijelog marketinškog do ovoga Split palača živući spomenik pa do ovoga Split je događaj. Mi smo odradili jedan kompletni plan. Normalno u početku tog plana bilo je osnovno da se na neki način osvoji teritorij, tako da smo mi uzeli Urbosa koji je radio GUP tada 2005. koji je u stvari stavio u GUP da ovaj dio gdje su hoteli kao što je Marjane i ova zapadna obala da to pripadne turizmu i istočna isto tako, tako da mi imamo osnovicu za razvoj. Planovi su u svakom slučaju temeljna stvar na kojem vi nešto gradite. Vi morate znati, vi morate imati viziju danas kako će Split izgledati za 10, za 20 godina. Iako je ostalim gradovima na obali sezona završila, Split nakon izvrsnog listopada očekuje dobar studeni. Naime, u studenome se odvija Music Fair koji će u grad dovesti nove goste.